Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo malo pričati o djeci narcisoidnih roditelja, znači djeca roditelja narcisa. U kom smislu su ta djeca zapravo zaboravljena, jel osobito u tom nekom formativnom, jel dobu kada su uistinu djeca, jel nažalost vjerojatno većina nas ovdje smo odrasla djeca narcisoidnih roditelja. Međutim, vrijedi malo pogledati kako je to bilo i u kom smislu su djeca narcisoidnih roditelja zaboravljena. Jel? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, hvala vam što podržavate moj kanal, hvala vam što podržavate moj rad i hvala vam svima koji radite sa mnom. Za jesen pripremam neke nove programe, tako da čitajte u opisu videa, možete mi se javiti na mail. Znači, ako mi idemo mi na današnju temu, znači, općenito ta neka problematika kućanstva u kom mi imamo narcisoidne roditelje, tu je nekako taj balans moći, jel, poprilično pomaknuti i zapravo je neprirodan i tu najviše stradaju, jel, najnejakiji, jel, a to su djeca u tim obiteljima. Vi kada razgovarate sa djecom narcisoidnih roditelja, oni će svoje roditelje, osobito dok su djeca, opisivati kao bezgrješne i zapravo savršene, ali istovremeno će ih opisivati kao jako zahtjevne. Narcisoidni roditelji su ekstremno zahtjevni prema svojoj djeci. Oni su kontrol frikovi, znači oni su skloni velikoj kontroli i ne skrivaju svoju aroganciju. Roditelji narcisi unutar, znači, kućanstva, osobito prema djeci, imaju nerazumna očekivanja, znači oni uvijek nekako traže više od djece, imaju pretjerane zahtjeve od djece. Znači, na neki način ta njihova zahtjevnost, pazite, baza narcisoidnog poremećaja ličnosti je emotivna nezrelost. Znači, emotivna nezrela osoba samim tim nije zrela biti roditelj, jel? I emotivno nezrela osoba, jel, će baš zato što nije zrela za roditeljsku ulogu, biti pretjerano zahtjevna spram svog djeteta, ne dopuštajući pritom tom djetetu da zapravo bude jednostavno, lako i nenaporno dijete, da uživa, jel, u tom periodu djetinjstva. Jako često odrasla djeca narcisoidnih roditelja svjedoče kako u biti nisu imala pravo bezbrižno djetinjstvo, i ono što je jako često i što je zapravo poprilično poražavajuće je da to shvate tek u jel, mladenačkoj, odnosno čak odrasloj dobi, i to su zapravo jako bolni uvidi, jel? Znači, osvijestiti kako nismo imali nešto što nam je de facto prirodno pravo, jel? To su jako bolni momenti, i ono što je strašno je kako na neki način svi aspekti ove pozicije, jel, kada smo involvirani ne našom voljom i ne našom odgovornošću, znači u tu dinamiku odnosa sa ljudima iz Cluster B-a, tu postoji toliko dimenzija boli da uistinu iscjeljenje treba promatrati kao proces u kom nema, jel, žurbe, ni slučajno. Zato ja volim reći, jel, vjerujte procesu, jel, osobito u radu sa klijentima, tako da pa će možete mi se javiti ako vam je potrebna podrška, jel, u tom procesu, drage volje, jel. No, znači, na koji način, ako pričamo, znači, o tim narcisoidnim roditeljima koji su zapravo nedorasli ulozi roditelja, oni samim tim što su nedorasli, oni ne razumiju emotivni aspekt te uloge i oni su jako često
svoje djeci emotivno nepristupačni, emotivno su odvojeni i to ostavlja rane, jel, na duši tog djeteta. I znači jer dijete nekako uvijek postoji taj element te neke emotivne praznine koja se nikad nije popunila, a pri tom obično narcisoidni roditelji su opterećeni, znači imaju fokus na statusu, uspjehu, na svojoj osobnoj, znači promidžbi i slično. Znači, ono što je tu na ovom mjestu bitno razumjeti je da je poremećaj ličnosti uvijek moćniji, jel, od uloge roditelja i utoliko, jel, će uvijek prevladati. Nažalost, jel, i to uvijek biva, jel, na štetu djeteta. Na koji način roditelji narcisi uzrokuju traumu? Ako mi govorimo o samom pristupu, jel, roditelj narcis prenaglašava važnost sebe, važnost svoje uloge. E sad, kada ste vi dijete i kada vaš roditelj, znači, prenaglasi svoju važnost, vi automatski na neki način vas stvori vrlo moćnu bazu za neuspjeh tog djeteta. Jer dijete koje gleda roditelja koji je ekstremno važan, odnosno važna, dijete u sebi usadi to neko uvjerenje, jel, kolateralno se to dogodi, da nikada neće moći dostići tu razinu koju roditelj iluzorno ima. Znači, dijete prihvati, jel, tu stvorenu sliku koju narcisoidni roditelj stvara i dijete automatski shvati da je ta slika nemoguća, nedostižna, jel? A pri tom realitet je da ta slika nije stvarna. Međutim, dijete to ne vidi, a uvjerenje koje se na ovaj način stvorilo ostaje, jel? Nadalje, narcisoidni roditelj očekuje da ga, odnosno ju, se vidi superiornim. I sad, ako je roditelj superioran, dijete automatski, ako je u najboljem mogućem scenariju, biva, jel, na drugom mjestu. Nerijetko, osobito ako govorimo o crnoj ovci, to mjesto nije drugo, nego je poprilično na dnu. Šta to ima za posljedicu? To ima za posljedicu da dijete, kasnije odrasla osoba, se nikad ne zna zauzeti za sebe, za svoje potrebe, za svoje želje, zato što nekako po defaultu si preuzima, jel, sekundarnu, tercijarnu, etc. poziciju. Tako da dijete, kasnije odrasla osoba, zapravo uopće ne može de facto ni zamisliti, jel, da negdje ima, jel, prednost ili primat. Nadalje, narcisoidni roditelji, to sigurno jako dobro znate, pretjerano, znači, ističu, naglašavaju i uveličavaju i svoje talente, svoje ostvarenja, svoja dostignuća. Dijete kao malo vjeruje u ovo, jel? I zato što u biti i nema alternativu, i zato što vidi svoje roditelje kao božanstvo i slično. Međutim, odrastanjem dijete, jel, razvojem, jel, svog rezona, svojih kognitivnih sposobnosti, vidi da to nije baš tako, jel? Šta se tu događa? Dijete može konfrontirati roditelje i, jel, reći: pa čuj, nije to baš tako. Narcisoidni roditelj ovo ne može podnijeti. Kako rekoh, poremećaj ličnosti je uvijek moćniji od uloge roditelja. Znači, narcisoidni roditelj nije dovoljno emotivno zreo da se suoči sa ovim realitetom, nego zapravo u nemogućnosti podnijeti, jel, suočavati se s ovom istinom, zapravo kazni dijete, čak napusti, jel, to dijete, upravo zato što ga dijete suočava sa realitetom, jel, svog postojanja. Znači, to je jedna mogućnost, a druga mogućnost je da
dijete nikad ne konfrontira roditelja. Ni jedno ni drugo nije dobro za dijete, zato što ako dijete ne konfrontira roditelje, zapravo prihvaća neku lažnu sliku stvarnosti koja prije ili kasnije će se odraziti, jel, na psihološki emotivni pejzaž te osobe, a znači ova druga situacija u kojoj dijete konfrontira roditelje, zapravo tu dijete biva izravno, jel, odmah na gubitku zato što to roditelj ne može podnijeti i na neki način žrtvuje dijete. Nadalje, narcisoidni roditelj nikad nije u potpunosti prisutan, jel, u životu djeteta. Narcisoidni roditelji su skloni, ne narcisoidni, ne roditelji, nego općenito narcisi su skloni, jel, sebi stvoriti, jel, neki iluzorni svijet, fantaziju u obrazilju u kojima su oni superiorni i zapravo bića iznad svih i nekako dijete osjeti na emotivnoj razini da nema u potpunosti pristup svom roditelju. To odsustvo pristupa roditelju je u biti vid narcisoidne obrane, jer kada bi dijete moglo pristupiti tom svijetu, zapravo bi moglo i uvidjeti koliko je nestvaran taj svijet, a to je za narcisa preveliki rizik i narcis će radije ne dopustiti pristup svom djetetu nego izložiti, jel, neistinitost svog svijeta. Tako da, znači, stvarno na nekoj dubljoj razini ovo je jako destruktivan poremećaj, jer zamislite šta se događa u psihi i u emotivnom biću djeteta, znači kada vidi i kada zapravo osjeti da ne može u potpunosti pristupiti svom roditelju. Nadalje, narcisi traže pažnju, traže divljenje. Narcisi će uvijek u svakoj situaciji na neki način oteti pažnju i oteti divljenje. Taman, nekad to biva jako suptilno, nekad biva jako izravno, jako vidljivo, tipo, ne znam, pretjeranim darovima na nekim društvenim skupovima. I onda, recimo, ne znam, djetetu je rođendan i onda roditelj narcis daruje vrlo grandiozno neki neprimjereno ogromni dar i na taj način taj narcis zapravo biva u centru pažnje, jer jao, svi se, jel, na neki način oduševe veličinom tog dara. A šta ovo u biti ima za učinak? Sva pažnja koja pripada djetetu, jel, čiji je rođendan u ovom primjeru, je zapravo otišla na roditelja narcisa koji je nekako opet u centru pažnje. I to vam je ono, ja to jako često čujem da ljudi opisuju situacije s narcisima upravo na taj način. Šta god bilo, uvijek je nekako sve se svede na njih. Uvijek oni svedu i privuku svu pažnju na sebe. Naravno, to je vrlo pogubno za dijete, zato što djetetu je potrebna pažnja. Dok dijete je u razvoju, dijete treba validaciju izvana dok ne nauči stvarati i naći validaciju unutar sebe. Tako da, to je iznimno sebično od strane narcise, iznimno pogubno za dijete. Dalje, bahatost narcisa također stvara jedan loš primjer, loš uzor djetetu, zato što dijete ili usvoji, znači to razmišljanje mogu sve što želim i sve mi pripada, jel? Ili zapravo ima nerazumna očekivanja šta od života, šta od drugih ljudi, što će prije ili kasnije dovesti do razočarenja kada se ta očekivanja ne ispune iz bilo kog objektivnog razloga. Međutim, dijete nije naučilo da ta očekivanja nisu realne i objektivne. I u tom smislu se stvori stvarno jedan neispravan startni pristup u tom djetetu. Dijete jednostavno ne vidi
objektivno kako funkcionira svijet, a to je zato što nije imalo od koga naučiti. Roditelj narcis nadalje očekuje, jel, apsolutnu submisivnost svog djeteta i apsolutno udovoljavanje. Ovo za posljedicu će naravno stvoriti osobu koja, znači, dijete koje je na to naučeno smatra da je to zapravo normalno i kao odrasla osoba to bivaju ljudi koji isto tako bivaju submisivni i prema partnerima i u poslu i u prijateljstvima i na taj način bivaju izloženi iskorištavanju drugih ljudi, čak zlostavljanju i nikada zapravo ne ostvare zdrave odnose koji imaju zdravu neku ravnotežu i onu nužnu razinu uzajamnosti u odnosu. Zato što ta osoba zapravo ne nauči da je uzajamnost nužna da bi odnos bio zdrav. Jel? Tako da na taj način je toj osobi zapravo fakat sabotirana mogućnost stvoriti zdrave odnose. Jer osoba koja ima zdrav pristup, ta osoba ne želi biti u interakciji sa osobom koja je submisivna. Razumijete? Tako da iz kog god kuta mi gledali, osoba je sabotirala mogućnost, jel, formiranja zdravih odnosa. Također, obzirom da narcisi iskorištavaju druge, njihova djeca će stvoriti poremećen sustav vrijednosti. Jer vi kada gledate krivi model ophođenja i odnošenja sa ljudima, vi ne možete izgraditi ispravan sustav vrijednosti. Jer nemate ga gdje naučiti ako govorimo, znači ako se limitiramo na roditeljski dom. Tako da, osim toga, obzirom da narcisi nemaju empatiju, djeca narcisa jako često postaju vrlo, vrlo zatvorena i zapravo vrlo emotivno zatvorena. Na neki način oni se zatvore zato što odsustvo empatije u roditelja je kod njih stvorilo uvjerenje da ih nitko ne razumije i da nitko nije tu za njih. I onda bolje je ne izlagati svoje probleme, svoje slabosti, svoje nedaće drugima, zato što to samo može donijeti lošega. Jer to je iskustvo te djece. Tako da sasvim je logično da to bivaju ljudi koji su emotivno zatvoreni. Zavist koju narcisi imaju. Govorimo stalno kako narcisi neminovno osjećaju zavist. Zavist, narcisi osjete zavist i kod i spram svoje djece. Ako se dijete usudi biti bolje, imati neko dostignuće, imati neki talent, roditelj narcis ne skriva zavist koju osjeti i naravno da dijete želi povezivanje sa roditeljima. Ova zavist zapravo dovodi do odvajanja od roditelja i to za posljedicu će u djetetu stvoriti onu inklinaciju, onu sklonost ne razvijati svoje talente, ne biti uspješan, odnosno uspješna, jer upravo to ga, odnosno ju, odvaja od roditelja. I to će posljedično, znači, izazvati demotivaciju i jednu potpunu apatiju. To je jedan od čestih razloga zašto djeca narcisa zapravo ne ostvare svoj puni potencijal. Zato što upravo ostvarivanje svog punog potencijala ih odvaja od roditelja koji su im zapravo nužno potrebni. Biće o ovome još riječi da sad ne odem predaleko. I još jedan detalj, a to je arogancija
koju imaju narcisi. Znači, narcisi su iznimno arogantni ljudi, znaju biti jako, jako neugodni. Dijete u ovoj sredini, dijete zapravo, djetetu biva neugodno kada su roditelji arogantni i neprimjereni i ovo će neminovno izazvati u većoj ili manjoj mjeri osjećaj srama kod djeteta. Taj sram će se internalizirati zato što dijete ne umije osjetiti sram spram roditelja i onda će ga internalizirati i sramiće se sebe zbog postupka roditelja, što posljedično ima, znači, isto de facto traumu, da ne idemo sad u tu temu, ali znači to su neki načini na koji narcisoidni roditelji zapravo uzrokuju traumu svoje djece i to biva što duže ove traume stoje u djetetu, kasnije odrasloj osobi, tim ih je teže i osvijestiti i riješiti. No, naravno da je moguće. Tako da ako vam je potrebno pomoć, znači u rješavanju ovih pitanja, dapače, svakako mi se javite, znači možete mi se javiti putem maila. Hvala vam puno na ovom razgovoru, hvala vam na podršci, hvala vam što me pratite. Kako rekoh, za jesen pripremam, znači, nove programe, tako da čitajte u opisu videa, možete mi se javiti na mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!